Faktore koje razmatramo pri procjeni auto udesa u raskrsnici. Zdravo, ja sam Nedim Ramić, naš i vaš advokat za auto udese. Slijede faktori i zašto može biti teško dokazati odgovornost u sudarima u raskrsnicama. Jel? Broj 1. Promjena priče. Ovo je moja omiljena. Vozač koji je kriv često negira odgovornost i mijenja činjenice kad ih saslušaju policija i njihovo osiguranje. Priča se promijeni. Broj 2. Odsustvo svjedoka. Svjedoci obično nastavljaju svoj put bez zaustavljanja i davanja imena policiji. Znači, nemamo svjedoka. Broj 3. Detaljna pravila puta. Zakoni koji se tiču raskrsnica, signala i prepuštanje drugom prometu mogu biti malo komplikovani i mogu vam reći da svi vozači ne znaju iste. Okay? Broj 4. Vješta odbrana. Osiguranje ili njihovi advokati obično mogu pronaći ili stvoriti neki element nepažnje sa vaše strane koji će umanjiti vrijednost vašeg slučaja. Sada idu faktori koji će uticati na jačinu vašeg slučaja odgovornosti u raskrsnicama. Broj 1. Izvještaj policije. Šta je policajac naveo o krivici vozača u policijskom izvještaju? Broj 2. Važeća pravila puta. Šta važeći propisi kažu u vašem udesu? Ko je kriv, jel? Broj 3. Sve izjave vozača. Šta ste vi i drugi vozač rekli nakon nesreći? Znači, šta ste odmah poslije toga rekli? Ko je kriv? Broj 4. Svjedoci. Ovo je opet moja omiljena. Šta svjedoci navedeni u policijskom izvještaju kažu o nesreći? Ako imamo svjedoka, ali u većini slučajeva ih nemamo. Broj 5. Mjesto nesreći. Na šta ukazuju klizne oznake? Položaj semafora, ulični znakovi i drugi dokazi na mjestu nesreći. Signal upozorenja može biti važan dokaz odgovornosti. I kako je se udes desio? Šta je broj 6? Uslovi u trenutku nesreći. Da li su vremenske prilike ili uslovi na putu bili faktor nesreće? Broj 7. Bilo koja opojna sredstva. I ovo mi se često dešavalo. Je li bilo koji vozač pio alkohol ili konzumirao drogu prije sudara? To se može isto dokazati. Broj 8. Mehanička oštećenja. Da li osiguranje postavlja pitanje nepoznatog mehaničkog problema kako bi odvratio odgovornost, kočnice nisu bile u redu i sl. Broj 9. Sukobljene izjave. Ovo je malo komplikovano. Ako je jedini dokaz onoga što se desilo svjedočenje vas i drugog vozača, slučaj će biti vjerovatno težak. Čak i ako je drugi vozač priznao krivicu na mjestu događaja, poznato je da osiguranja uvjeravaju vozača da promijeni svoju priču. I onda ide vaša riječ protiv njihove. I znači, to su te činjenice koje mi razmatramo. Ako imate bilo kakvih pitanja ili su vam potrebne dodatne informacije, molimo vas da nas nazovete na 314 352 6800. Sve najbolje i prijatno.